vidite, vedra. Moje ime je Valentina, ovo je Ibiza. Pozdrav svima, samo da se javim, tamo sam došla na Ibizu. Ćao! Evo, ovo je taj znak ispred aerodroma i ovdje je odmah jedan ogroman kaktus, ne znam uopće jer ga vidite. Tu je iza, uglavnom idemo u avanturu. Evo me tu, čeka na autobus. Odlučila sam minimalizirati troškove i putovati što više javnim prijevozom. U javnom prijevozu je maska obavezna, doduše i svuda u otvorenim i zatvorenim prostorima, inače kazna 100 eura. Sad sam ovdje vidjela i natpis da je pušenje zabranjeno, što mi se jako sviđa. I tako, vidjet ćemo kako bude. Bus je jako jeftin, međutim rečeno mi je od vlasnice ovog smještaja u kojem odsjedam da mnogi busevi sada ne voze jer nije sezona, međutim vidjet ćemo kako to bude. Sad ga čekam, ako ne dođe za ne znam pola sata maksimum uziš taksi i to je to. 6 dana je tu pa vidjet ćemo. Dolazi nam neki bus, stiže. Osam i 30 je, ja imam svoje banane za doručak i mi smo na Ibizi. Danas idem dosta dalje, više od sat vremena puta do planine prirodnog rezervata koji se zove Svedra. Neću uzimati taksi možda uzmem za nazad. Ima 2 busa, tako da sam odlučila ići sa busevima. Ovo je ulica Palmi. Prolazim kroz ulicu Palmi. Vidite iza mene. Hrpa ih je. Inače iznenadila me Ibiza. Španjolci se inače ne bude tako rano. 9-10, nema šanse da ćete prije vidjeti nekoga, ako ne i kasnije. Ali ovdje je živo je, valjda zbog turista i to. Evo još jedne palme. Uglavnom ono što sam primijetila da u ovom velikom gradu Ibiza nema mnogo Španjolaca. Svi su stranci, Rusi, Italijani, najviše prevladavaju Italijani, Poljaci, ima svega. Sve je obraslo, ima zelenila čak i u gradu, ima malo grafita, vidim ih jako puno ovdje na Ibizi, posjećaju malo na Valenciju. Evo me opet sama, samo uskinim masku malo, ovo je autobusna stanica. Čekala sam autobus, sat vremena. Da sad skinem, nema nikoga. Znači čekala sam autobus, sat vremena nije došao. Izgleda da taj vozi samo ljeti, zimi ga izgleda nema. Mislim i na jesen kad nema ljudi. Tako da sam se snašla za taksi od mjesta San Jose. Sam uzela taksi i došao me samo 13 eura.
Naravno dala sam 15 da čovjek popije kavu. Iako ovdje ne možeš baš popiti kafu za, ne znam, manje od 2 eura. Ali dobro, inače ovaj sok cijeđen jer sam morala na WC, platila sam ga 6,5 eura. I to nije u Ibici nego u tom malom mjestu San Josep. Što se tiče cijena, dosta me iznenadila Ibiza jer je zaista skupa. Čak i u ovo, jeli, sad vrijeme. Međutim, prvi dan nisam stigla jer sam putovala i onda sam nešto jela brzinski vani, mali tapas, čaša vina, 5 eura. Pardon, 5 eura, 15 eura, što je dosta skupo, a taj tapas je bio ono zaista jako mali. Doduše je bila hobotnica, ali svejedno premala porcija za tu cijenu i za Španjolsku, jeli. Znači ovdje je dosta jeftinije nego u Hrvatskoj. Danas sam zato spremila hrpu neke hrane u ruksak. Znači dosta je težak, tu mi je ovaj tripod. Ovdje mi je voda, 1,5 litra, to će valjda biti dovoljno. Imam još i ovo. Wow. Znači ne mogu, jedva čekati, ne mogu vjerovati. Evo, tamo ovo što vidite, to je Svedra. Inače, to je jedan otok koji ima 400 metara nadmorske visine i više. I dosta je ono impozantan, vidi se od svuda. I dolje idem na Vidikovac i ima jedno mjesto, prirodni bazeni, zove se Sa Pedrera Atlantis. I tamo ćemo možda se okupati, iako je dosta hladno, hladnije nego što sam mislila. Ali uglavnom, poanta cijele priče, ako dolazite ovdje izvan sezone, definitivno uzmite taksi. Naravno, uzela sam broj od taksista kako bi ga zvala kad se budem vraćala. Jako simpatičan čovjek. Sa Ibice, odrastao ovdje, baš u ovom mjestu moje selo. Blizu je Svedre, ovoga mjesta gdje idemo, i kaže da se sjeća kad je ovdje trčkarao kao dijete, da su se čak penjali na Svedru, da se on popeo skroz na vrh, ali evo u zadnjih nekoliko, ne znam koliko točno godina, ali u zadnje vrijeme je to sad zaštićeno. Uopće se ne možete popeti i doći na taj otok. Čak ne možete ni vezati brodove u tom krugu, ne možete niti plivati, trebate neke posebne dozvole. Ja sam vidjela da ljudi organiziraju neke kajak ture i slično, vjerojatno nimaju dozvolu, ne znam. Svima nam se sviđa ovo mjesto bez smeća. Tako da molim vas, kupite svoje smeće gdje god da išli, pogotovo ako ste u prirodi. Ovo je nešto fascinantno, ovo je nešto fascinantno. Video slike uopće ne mogu dočarati niti malo kako ovo izgleda, kako je ovo veličanstveno. Kad si ovdje jednostavno nekako shvatiš kako si malen. Ja sam sad stavila ruksak, ranac, zato što jako puše, da me strah me, neću lagat. Bacilo mi je sad ovaj tripod i mobitel, tako da se neću zezat, ali evo, htjela sam vam se javiti. Pokušat ću snimati da mi se ruka ne trese. Uglavnom, umorna sam. Što se dogodilo? Došla sam do Svedre, bila sam na tom glavnom vidikovcu i sve ostalo kao što ste vidjeli. Međutim, onda sam odlučila tražiti ovu špilju, što mi je rekao jedan momak koji često ovdje dolazi preko interneta. Pardon, koji dolazi ovdje često, ali mi je rekao to preko interneta. I uglavnom, hodam ja, on je nešto rekao lijevo, prati vamo tamo. Krenula sam lijevo i pratila sam kao put. Mislim, uvijek pratiš ono što ti izgleda kao da je put. Evo neki kondomi. Užasno, nosite to sa sobom.
Uglavnom išla sam lijevo skroz i shvatim da sam došla nekako u neki čudan ugao, došla sam skroz sa lijeve strane ove svedre i stojim tamo, vidim čak dole more, ono prečisto boja, nenormalna vjerojatno zašto se niko ne kupa pa je jeli očuvano, nisu ljudi toliko dolazili, nema ljudske ruke, jeli utjecaja niti ičega i vidimo tamo tu špilju. Ta špilja je u biti s lijeve strane, s tog vidikovca, ali odmah ispod, doslovno hodamo po njoj. Međutim, ja sam gledala sa dalekozor. Ovo je odlična stvar, pogotovo ako želite, ako volite istraživati kao ja, pa želite doći s jedne strane na drugu i sad se pitate kako dođu tamo. Ova stvar će vam dati odgovore sa daljine, da bez veze ne dolazite na tu lokaciju, onda shvatite aha, tu ipak nisam mogao ili šta li već. Ja sam bila tamo, skroz tamo gdje su ovi ljudi kao mravi. Odustala sam, idem na ovi drugi vidikovac, to je inače bila obrambena točka stanovnika Ibize protiv pirata koji su dolazili sa mora. I tu ću biti i onda ću se spustiti u Atlantis sa Padrera, ako se ne varam. To je jedno jako zanimljivo mjesto sa stijenama raznih oblika, svašta urezbareno i tu su stvorili se ti prirodni bazeni. I to je to, tako da sad uopće ne znam gdje sam. Našla sam donekle put. Nekako mi se čini kao da je to prohodno, da su ljudi tu prolazili, tako da idem se tu zaputit. Evo gušterica. I to je to, vidimo se poslije. Ljudi, uspjela sam! Hrpu kamenja kod sebe. Uglavnom, bila sam u potrazi za Atlantisom, nije onaj izgubljeni poznati grad, ali tako mu je drugo ime. Uglavnom, zadnja 2,5 sata to tražim. Ljudi me upućuju, ajde lijevo, ajde desno, ajde gore, ajde dole. Uglavnom, napokon sam našla. Došla sam do ovih kamenja koji su posloženi u krugove, ima ih u 2 reda. I tamo sam naravno skrenula desno jer kao desno je pravi put, međutim naravno da nije bio. Uglavnom kod ovih stijena ako tražite Atlantis na Ibizi ide se lijevo, to jest odmah kraj jednog stabla idete ispod i samo se spuštate do kraja, možda ima nekih 20 minuta, 30, ovisi u kakvoj ste formi. Ja se sad idem spustiti dole napokon pa ću vam javiti kako je. Inače, cijelim ovim putem oko je svedre ima hrpa guštera, tako da znate, pogotovo vi koji se bojite zmija. Nije zmija, nego ogroman gušter i stalno izlaze. Evo jedan tu. Evo me, sjela sam u hlad, na pola puta pjesak počinje, znači nisu više kamenja, ne mora se dizat noge, oslanjati na dupe, koljena, znači manje mišići rade. Međutim, onda postoji drugi problem da vam pjesak upada u patike. Inače, jedan savjet, ako odsjedate u smještajima tipa Airbnb i slično, uvijek možete koristiti kuhinju, to jest ne u svima, ali ima naznačeno ako možete. Stoga možete sebi napraviti jelo, kao što sam ja sebi. Ovo je jedna pasta sa avokadom, gljivama, paradajzom, šta je još ovo? Kapula, to je bijeli luk, ne, crveni luk. Uglavnom, jedini problem je što nemam žlicu ni viljušku, bilo šta bi mi moglo poslužiti. Tako da ću vjerojatno jesti kao pas ili mačka. Samo da vam kažem da sam se snašla. Znači, ako se sjećate, ovo je ovaj sok koji sam pila od naranče. Naravno, nisam bacila plastiku, ništa ne bacam, sve kupim sa sobom i poslužio je kao žlica, pinjur. Buen provećo, živjeli. To je prijatno. Dobar tek.
Ćao ljudi, stigla sam napokon, dobrodošli u Atlantis. Znači, pogledajte ovo stablo. Nazvala sam ga plešuće stablo. Pogledajte vi to korijenje. Znači, to je u pijesku razgranato svuda. Ne znam jel možete vidjeti, ali tu imamo neke ljude koji se penju. Svaki čas. Najteži spust ikad. Kao da sam kopala.